Hvaljen Isuse Marija, dragi slušatelji, svima lijep pozdrav na početku naše emisije Agape. Onako strpljivo, lijepo slušamo ovu našu najavnicu i pomalo promatramo u kojem trenutku će se upaliti crveno svjetlo kako bi mogli pozdraviti gosta ove naše emisije, a s nama je jedan fratar, svećenik, član naše hercegovačke franjevačke provincije, župnik u Bukovici, fra Mladen Rozić. Hvaljen Isuse Marija. Navijek je bio hvaljen, Mario. Kako ste vi, fra Mladene? Hvala dragom Bogu, dosta dobro. Aha. Vi ste fratar koji, kao naši oni stari fratri od prije stotinu godina, imate brkove. Fratar s brkovima. Otkad je to? Pa evo, što se tiče dakle samog tog izvanjskog znaka brkova, ja. Odlučio sam i nositi, dakle, kad sam već došao u novicijat, mi znamo što je novicijat za nas fratre, dakle, na uspomenu na naše ujake iz turskog doba i to je ostalo do danas. Pa i lijepo on stoji, neka ih, neka stoji. Hvala. Neka stoji. Fra Mladene, župnik ste sada u Bukovici, u Duvanjskom kraju, nadam se da vam je gore lijepo. Jako lijepo. Dakle, prije svega, ambijent prirodni, ja bih rekao privilegirani, preko 900 metara nadmorske visine, dakle zrak čist, ničim zagađen, meni jako ugodan, a Bože moj, što se tiče samog našeg svećeničkog posla, to je slično svugdje, ljudi su svugdje takvi kakvi jesu, dakle mi moramo udariti pečat svoj u svakom prostoru i vremenu gdje dođemo. Odlično, inače ste rodom iz Ljutoga Doca župe, ili tako? Tako je, župa Ljuti Dolac, točno. I onako, meni je danas čak nešto zasmetalo, zapravo jučer točnije, kad sam onako malo pripremao se za ovu emisiju s vama, naravno da sam malo i googlao i prvo što izbaci fra Mladen Rozić, pjesnik, pjesme, predstavljanje pjesnik ovdje, pjesnik ondje, a čini mi se da je to samo jedna mala sekvenca vašega života. Eto, vidimo koliko ta javnost može zavarati, a vi ste svećenik, fratar i tu se dajete najviše, naravno. Jel vama to smeta što vas više sad prepoznaju kao pjesnika, možda nego fratra? Ma ne, ne smeta to meni, dapače. Dakle, ja sam svećenik već 29 godina, dakle točnije 29.6.90. sam ređen za svećenika, a što se tiče ovoga da me prepoznaju, ja znam da mediji mogu puno. Da. Mogu puno usmjeriti, dakle, tijek i misli i pogleda. Što se tiče toga, ja sam uvijek živio tako kako sam živio. Nikad nisam želio iskakati na bilo koji način, ni u čemu. Pa možda sam živio tiho i danas to činim. A evo sad što su ovih zadnjih 6 zbirki što je izišlo, što me je to malo možda gurnulo, evo, na neki portal ili na Google, to je jedno drugo pitanje. Da. Evo kažete, 29 godina već svećenik, fratar, još uvijek vidimo u vama plam, plamtite kao mladomisnik. Što vas onako drži da gorljivo i dalje radite na nivi gospodnjoj, a što vas je možda umorilo? Ipak je to dugo vremena, puno susreta, puno događaja, možda vas nešto i umorilo? Pa evo, prije svega, na prvi dio ovoga tvoga pitanja, da, osjećam se odlično, hvala Bogu, njemu sam zahvalan, dakle, praktično na sve u životu i on je taj koji me drži i uspravno, ja bih rekao, i zagrijano. Dakle, u svom srcu se trudim stvoriti prostor za Božji plan sa mnom i kao i svaki drugi čovjek, nadam se, počesto ga korigiram, jer sam nesavršen i treba mi njegova milost počesto. Dakle, i puno toga se u mom životu događa. Samo zato ja bih rekao da poraste moja vjera. Pa možda i ovo malo moje pisanje ide u tom smjeru. Dakle, vidite, ova civilizacija u kojoj mi živimo je, možemo slobodno kazati, jako nestrpljiva. Ona bi sve preko noći, dakle, a za velike stvari u životu potrebno je nekad čekati, jer kad bi nama nebeski otac dao odmah ono što mi tražimo, ne bi bilo dobro, ne bi bio dobar otac, bio bi zao otac. Dakle, potrebne su situacije zato u našem životu kad mi molimo,
kad vapimo, kad čekamo, i to nas čini, ja bih rekao, vjernicima. Dakle, u životu nam je potrebno baš to jedno, ja bih rekao, iščekivanje. Zašto potrebno je? Dakle, Bog čini određene situacije u našem životu da mi čekamo, dakle, da se ne uzoholimo. Mi bi mogli kazati da Bog nikada ne kasni, ali rekao bi i ne rani. Dakle, njegovi, možemo slobodno kazati, tajminzi su upravo onakvi kako trebaju, savršeni. A što se tiče ovog drugog pitanja, umora, da. Mogao bi dugo o tome pričati, ali ovako ću kratko, jer emisija je očito limitirana vremenski. Najviše me umaraju ljudska licemjerstva, farizejština, a toga ima, rekao bi, u svim sferama našeg društva. Mnogo je nekog lažnog pretvaranja, maškarade, jasno to definira čovjeka. A kao kršćanin, kao svećenik, znam da licemjeri ne mogu do Isusa. Grešnik, bez obzira kakav je, on ide ravno Isusu Kristu, put mu je otvoren. Dakle, a ovi koji se pretvaraju, takvi ne mogu do Isusa, i zato me ti najviše umaraju. Naravno da ćemo i u ovoj emisiji razgovarati otvoreno, iskreno, bit će tu zbilja šarolikih tema. Naš Jure pita o čemu ćemo. Ma o svemu ćemo, jer kad imamo fra Mladena u studiju i fratra na raspolaganju nešto manje od sat i pol vremena, onda imamo i vremena i načina porazgovarati. Ali ajdemo riješiti ovu situaciju sa tim vašim pjesmama. 6 zbirki pjesama, donijeli ste friško još jednu. Kad ste vi počeli pisati, zašto baš pjesme? Je li to neki odušak bio u životu, ili to samo bilo nadahnuće, nečiji poticaj? Kako je to bilo? Da. Pa evo, zadnjih nekoliko godina, točnije unazad 4 godine, izašle su te 6 zbirki pjesama. Iskreno da kažem, ja sam oduvijek, otkad znam za sebe, uvijek sam nešto pisao. Volio sam pisati, dakle, znao sam često otići u neko izolirano mjesto, promatrati izvanjske fenomene, bilježiti, stavljati na papir, i nešto od toga je došlo pod ruke određenim ljudima, da ih sad ne spominjemo, od pera, i predložili su da nešto od toga uokvirimo, i tako je to počelo. I evo, to pomalo traje, i ja bih rekao, dogod ide, bilježit ću i stavljati pred čitatelje, jer ljudi su danas u životu potrebni raznih poticaja. Tako i poezija na svoj način može potaknuti čovjeka da ode u duhu, u prostore gdje vlada i mir i blagoslov. Dakle, pisana riječ zna počesto biti mapa na putu do sigurnog utočišta. Ja to tako pomalo, ajmo kazati, pjesnički. Mm-hmm. Malo prije ste kazali da vas jako umaraju licemjerstva. Mora li onda poezija biti iskrena? Jer znamo da se, tako kažu, u poeziji iznose neki duboki osjećaj, intimni doživljaj, čak se iznosi možda i privatnost. Jeste li vi takvi u vašim pjesmama, ili to trebaju čitatelji dokučivati što je sada mislio fra Mladen? Dakle, pjesme sigurno nikada sve ne kažu. Za razliku od možda nekih drugih pisanih djela, kad se možemo izraziti do kraja, dakle, pjesme nikad, ali su pjesme iskrene. Dakle, oni koji me poznaju, znaju da stvarno probam kroz život ići iskreno, bez kalkulacija bilo koje vrste. Dakle, ja nipošto ne želim u grupi biti. Zašto? Mnogi su me znali pitati, pa dobro, zašto ti ne voliš ta neke grupacije, svugdje postoje grupacije, u svim sferama živim. To je ono svrstavanje, moramo biti svrstani. Ja njima velim kazati, ja u grupi gubim svoj identitet. Dakle, zato neću u grupu. Dakle, mislim kako iskreno unosim sebe u sve što radim. Tako i s mojim osjećajima, dakle, u pjesmama, jer pjesma nije neki proizvod, da ga tako nazovemo, koji treba što prije staviti na tržište kako bi ga mogli dobro prodati. Dakle, ona je jedan proces koji na neki način zrije unutra u poeti određeno vrijeme, i tek nakon određenog vremena, kad sazrije, kad bude profiltrirano kroz neke kriterije koje svako od nas ima, dakle, pretače se u stih. Moje pjesme su strasne. One su ispunjene čežnjom, dakle, za čim čovjek čezne ovdje na zemlji. Čezne za srećom, za radošću, za ljubavlju života. Dakle, ja bih rekao jednom riječu, poezija je za mene drugovanje sa tvorcem svega. A njegove poruke, mi znamo da su njegove poruke uvijek jasne. Evo,
ja ću ovako biti malo možda slobodno prepotentan, pa ću kazati, ja i probam poslati u novim slikama s puno emocija. Da. Te pjesme je vrednovao i Don Ilija Drmić, pa je na jednom predstavljanju kazao i napisao kasnije, kaže, naš je pjesnik Fra Mladen zagledan u nebo, da bi našao odgovore svome srcu, našem ljudskom srcu. Kad vi gledate u nebo, osjećate li da vas Bog čuje? Jer znamo često da ljudi kažu, evo, gledam u nebo, ali ne čujem da čuje Bog moj vapaj. Kako je to kod jednog svećenika, fratra, pa evo i poete? Da, zanimljiva je ta riječ zagledan u nebo. Dakle, počesto sam uistinu zagledan u nebo, jer u ovom svijetu u kojem živimo, dakle i mi svećenici, svijet je, ajmo kazati, materije, razne slobode. Mi možemo kazati da je to svijet gdje nedostaje ljubavi. Ako mi stvarno nismo kao ljudi, kao svećenici, naštimani na Božje frekvencije, onda će naš život pokazivati i lošu sliku, rekao bi loš ton. A ja mogu kazati da svoje frekvencije često probam štimati prema nebu, jer znam da me ono čuje i sigurno prepoznaje želje, dakle, moga srca. A moje srce što želi? Ono želi ono što Bog hoće, uglavnom. Ono što Bog hoće. Jasno da je da u toj svojoj slobodi ponekad, kao i svaki drugi čovjek, nešto krivo čovjek uradi, ali nikada s nakanom, nikada svjesno. I govorim ovo zagledan u nebo. Ja bih rekao, što smo više zagledani u nebo, odakle očekujemo Božju pomoć, Bog će nam dati, dakle, i prave odgovore na puno tih dvojbi, na puno tih pitanja u zemaljski. A toliko je pitanja, ja bih rekao, i nedumica u našem životu ovdje u kojem živimo. Dakle, jer znamo da ako sam u povezanosti s Bogom, ja postajem na neki način dio božanskog svemira koji treba pokazati je ovom svijetu. Da. Možemo li onda danas, da se ovdje nadovežem, kazati i to da mnogi kao gledaju u nebo, ali žele čuti odgovore koji se njima sviđaju, koji su im prihvatljivi i prikladni za njihov trenutak, malo sebičnosti? Pa da, u svakom slučaju može se to i tako kazati, ali ako čovjek iskreno je štiman na Božju frekvenciju, onda će on osjetiti, dakle, što njemu nebo kaže da pretoči u stvarnost u kojoj živi. Da. Kažete vi da volite činiti ljude boljima i kažete da bi bila zadaća svakoga od nas učiniti ovaj svijet boljim. Nekako mi to široko, svijet boljim, to mi je ono globalno. Učiniti možda čovjeka pored sebe boljim. Kako to danas učiniti, evo? Vi kažete trebamo činiti svijet boljim, ljude boljim. Kako? Da. Pa mislim, čemu život ako ne vjerujem kao čovjek, a poglavito kao svećenik, da je moguće učiniti svijet ovaj boljim. Ako ništa, ja volim kazati, ovako probat ću se izraziti pjesnički, ako ništa, sanjat ću o tom boljem svijetu donoseći u njega i lijepu riječ, a i osmijeh. Lijepu riječ, a i osmijeh. Ako sam to već donio, time sam već nešto učinio. Dakle, mislim kako bi svi u ovom svijetu trebali davati samo najbolje od sebe. Dakle, ako bi mi to činili, to bi onda bio jedan divan dar ovom svijetu da on bude bolji i kvalitetniji. Ne samo ja, ne samo Mario ti, nego ja bih rekao i drugi ljudi koji su na vlasti, ljudi koji su u medijima, ljudi koji su u poslu, ajmo kazati, s lijekovima, hranom, okolišom. Pitamo li se kakve su naše riječi koje mi odašiljamo oko sebe? Jesu te naše riječi riječi koje stvarno ohrabruju ili ruše? Kakve smo mi u relaciji prema drugim ljudima? Dakle, možda bi mi trebali, kad govorimo činiti bolji svijet, rijetki ljudi dobiju prigodu da urade nešto u životu ogromno veliko. Možda mi trebali krenuti od onih malih stvari. Dakle, prije svega, da pazimo na ljude oko sebe. Pa ću biti sad, spustit ću se banalan, ali su to bitne stvari. Očistiti smeće za sobom. Ne odlagati otpad bilo gdje. Ne vjerovati svemu onome što piše u novinama i što se kaže na TV-u. Probajmo živjeti ekološki. Probajmo uzgajati osobno voće, povrće. Probajmo, ako ne moramo uzimati što manje lijekova, budimo često u prirodi. Dakle, ovaj svijet ćemo preko tih malih stvari učiniti boljim. Ako ovo činimo
i još u jednu takvu našu stvarnost, dakle donesemo Boga, e onda stvarnost ova u kojoj živimo stvarno će postati jedan bolji ambijent i imat će budućnost. Da, ovdje ćemo se malo zadržati. Puno godina ste svećenik, već 29. Je li vama možda malo ovaj svijet loši ili je bolji u odnosu na ono kad ste bili mladomisnik? Onda bi čovjek mogao ovako kazati, pa i svećenik, uzaludno ste se trudili, svijet nije bolji, možda je sve gori i gori, a toliko propovijedi, toliko savjeta, ne znam nija, prijekora, deklaracija, uputa, izjava, emisija, ne znam čega sve ne. Je li se možda malo i mi trebamo zapitati zašto svijet nije bolji? Dakle, svijet će se promijeniti onog trenutka kad ja promijenim, dakle, svoj mali svemir u svojoj glavi. Dakle, kad ja drugačije budem razmišljao o fenomenima oko sebe, o ljudima, o svemu, kad moja riječ bude imala ljubav, toplinu, nježnost, praštanje, onda će i drugi ljudi, dakle, biti oko mene bolji. A to sad vremenska distanca, uzmimo je nazad 20-30 godina, teško je sada o tome govoriti jer čovjek i sam spoznajno raste, iskustveno raste, pa i kao čovjek i kao vjernik raste, da je to jedan cjelokupni, ja bih rekao, kolaž stvari o kojima bi mogli dugo pričati. Da, naravno da sigurno ljubav najviše mijenja i vi sami kažete da je ljubav najvažnija. Bez ljubavi nema ni lijepe riječi. Isus je donio zakon ljubavi, znamo da je to savršenstvo. Kako danas tu ljubav ustoličiti među ljudima kad su prekinute komunikacije? Kako ima tu lijepu riječ ako nema ljubavi? Zapravo, nije to onda naučena priča, nego jednostavno imamo li ljubav ili nemamo. To je komunikacija. Da. Jasno. Temelj svega je ljubav, to je glavni pokretač u svemjeru. To kaže Krist, a ja ga ponekad citiram ili možda parafraziram na ovaj ili onaj način. Naravno i probam ga živjeti. Dakle, u našoj stvarnosti imamo dosta ljudi, možemo slobodno kazati, koji oskudijevaju smislom. Mislim kako smo se previše udaljili od onoga što trebamo biti. A trebamo biti ljudi koji donose ljubav u ovu našu stvarnost. A ona se teško može donijeti ako je sami ne posjedimo. Jer ne možeš dati nešto, dakle, što nemaš. Zašto je čovjek nema? Pa čovjek, ajmo kazati, usput izgubi ili je nikad posve ne prisvoji. Dakle, zato nam je potreban, iz jedne moje knjige, da se malo poigram s time, cijelov ljubavi. Dakle, on bi nas mogao prije svega zaustaviti, jer u životu je potrebno počesto zaustaviti se, dakle, zastati. Zašto? Da čovjek vidi gdje je, to je bitno svega. Dakle, bez tog cijelova, teško je onda odrediti neke koordinate života da čovjek vidi stvarno gdje je. Ako toga nema, onda su narušene, evo sam si postavio malo prije u pitanju, narušene su i sve međuljudske relacije. Komunikacije među ljudima su narušene i zbog toga, ne samo zbog toga, i zbog toga što ne znamo ni slušati. Stručnjaci za komunikaciju, a ti si jedan od tih, je li sigurno, će reći kako treba puno više slušati nego govoriti. Poglavito kad se nema baš što posebno reći. Dakle, ono što moramo svi shvatiti jest kako postoji stvarnost i izvan naše glave. Obično mnogi misle da je jedina stvarnost ona koja postoji u njihovoj glavi. Dakle, stoga je potrebno dopustiti drugima da mogu biti drugačiji. Dakle, ne treba im to priječiti osim kad je to u pitanju zloća. Ja. Da, kad govorimo o toj ljubavi, vaša jedna zbirka pjesama, i to čini mi se sada najnovija, friška, nosi naslov Soneti ljubavi. Zašto takav naslov te zbirkice? Pa ćemo iz nje jednu vašu pjesmu čuti kao motiv za nastavak našeg razgovora. Soneti ljubavi, to je šesta zbirka, ali tako? Tako je. Dakle, Sonet ljubavi, hoćemo li je čitati ili ćemo... Možemo, ajde prvo ćemo je čuti pa ćemo ja probati na temelju nje nešto ju pitati. Evo, ne znam kakva je pjesma, prvi put ću je i ja čuti kao i naši slušatelji, pa evo čujmo fra Mladena Rozića. Pa iskreno da kažem, prije nego što probam je pročitati, ja nisam baš neki, tako da vi koji slušate ovo nemojte me špotati jer nisam baš neki stručnjak za čitanje. Nijednu pjesmu svoju ne znam na pamet, također isto tako mogu kazati jer to je samo znak da to nije ništa moje. Da sam ja to, samo ruka je moja pisala ono što je netko drugi, dakle, želio. Pa evo, pročitat ćemo Soneti ljubavi.
i ne trudim se kako bi mi ime bilo napisano u ovom pjesku prolaznosti. Ja dobro znam kako su snažni olujni vjetrovi ovozemaljske zbilje i kako brzo prekriju sve one tragove koji su uplitko upisani. Zaželim ostaviti trag srca koje se nije mirilo postojećim, već ga je tjerao unutarnji mir da u ovu stvarnost utkaje sonete ljubavi. Mm-hmm. Ja mogu reći zbilja krasna pjesma, ali evo, pjesak prolaznosti. Danas mnogi čeznu i trče zatim framladene kao upisati se u vječnu knjigu ovdje na zemlji. Evo, baš danas imamo taj jedan, ajde, smiješan detalj gdje su otvarali nešto na fakultetu u Splitu, pa su čak na toj kamenoj ploči napisali krivo imena i toga dekana tog fakulteta i rektora, već koje dolje. Dakle, ljudi kao da žele ostaviti svoje tragove na zemlji, a vi kažete da to brzo vjetar odnese, to je u pjesku ipak pisanje. A što je to drugo pisanje? Kako ostaviti trag? Sve je to uplitko napisano. Ono što jedino vrijedi jest, dakle, voljeti čovjeka i to djelom pokazivati u svakom trenutku svoga života. Dakako da je Bog dao određene darove ili talente svakome od nas, ali bez ljubavi ovo drugo je ništa. Da. Kad bi sve ljudske jezike, da sad Pavla ne citiramo, dakle, ljubavi ne bi imao ništa sam. Dakle, upravo to su soneti ljubavi. Da, dakle, ljubav na djelu. Teško je danas to objasniti ljudima koji apsolutno trče, kao što je Jakov apostol kazao, da ono rđavo ište, rđavo traže, u pohotama žele sve zadobiti, i moramo priznati da se nametnuo takav mentalitet života, kao ono, ako se ovdje sada ne izborimo, kao da je naš život promašen. Pa točno je to tako. Dakle, nama se servira jedan svijet, rekao bi, bez Boga. Svijet u kojem je previše straha, svijet u kojem je previše nesigurnosti, svijet gdje Bog baš nema previše mjesta. Bog sve više postaje stranac u ovome svijetu. Dakle, a kad nema Boga, onda jasno, ništa čovjeku nije veliko, ništa mu nije sveto, i mnogi su, zahvaljujući tome, izloženi mnogim manipulacijama, poglavito vladarima novog svijeta. Nećemo o njima, ne bi volio o njima pričati, da kako, ali u svakom slučaju, dakle, čovjek ako nije ukorijenjen istinski u Krista, dakle, znamo što se s njim događa. Izgubi orijentaciju i opušu ga vjetrovi razni u ovome svijetu. Da, to su oni zapravo koji grade na pjesku. Tako je. A ne na tvrdoj stijeni. Možemo li ovdje spomenuti, hoće li negdje biti predstavljena vaša zbirka ovih pjesama, soneti ljubavi? Eto, iskoristimo prigodu, ako će biti negdje, kažete gdje i kada i kako. Da, bit će sada u ponedjeljak, dakle, 24. ovoga mjeseca u Širokom Brijegu, dakle, u gradskoj knjižnici u 19 sati. Evo, ovo je prigoda, svi koji mogu i hoće mogu navratiti i evo, biti na promociji i pogledati tu knjigu. Da, i malo se gostiti ljubavlju. Tako je, tako je. Tako nekad, nekad su ta predstavljanja knjiga jako lijepa. Ljudi se vide, susretnu, malo zastanu, slušaju poeziju, a zapravo sve na neki način besplatno primismo, besplatno dajemo. Vjerujem da je to i smisao i tog predstavljanja. Pa tako je, to je prigoda da se ljudi vide, da pokažu srce, da se druže neformalno uz nešto što je lijepo. A nadam se, dakle, svatko onaj ko nešto želi staviti na papir i staviti na neki način u izlog, smatra da je nešto lijepo što se može uzeti, a nama upravo toga lijepoga fali. Mm-hmm. I lijepog druženja, neformalnog, naravno. Ovo je još jedna prigoda, zato dođite. Da, ne želim vas staviti u poziciju da sami sebe hvalite, ali možda možete spomenuti, ima li reakcija, evo, 6 zbirki pjesama, ima li osoba koji kažu, evo, to je utjecalo na moj život da razmislim, da drugačije vidim svijet, da otkrijem ljepotu sunca, prirode, cvrčak, ne znam ni ja, šum vjetra i ostalo? Pa, ne znam bili o tome, malo si me ovoga. Da, pa može malo, pa može, zato sam malo rekao da je može to malo. Evo. Ovako, iskreno ću kazati da je bilo. Dakle, bilo je
Oni koji me znaju, ja nisam prepotentan, ništa sam više velik ni manji nakon novih zbirki pjesama, ja sam isti onaj od prije, niti to smatram nešto posebno, ali evo, to je dio mene, ajmo reći, jednog mog razdoblja životnog. Dakako, neki su, ovisi šta čovjek u životu traži. Da, dakle, da. Određeni sadržaj čovjeku gode. Ja znam da poeziju jako mali broj ljudi čita. I to se vidi i na promocijama i na svemu. Ma nije to puno bolje ni na nekim drugim. Ali poezija nije zanimljiva jednom širom krugu mase. Dakle, ima ljudi koji kažu, ja svako jutro otvorim vašu knjigu kao što otvaram Bibliju. Dakle, ne želim, da, naravno, šta želim da. Kazati. Kaže, otvorim je i taj dan smatram da mi je to nešto dobro, da mi je to nešto poticajno i kaže, uglavnom mi to bude. Evo, ja... Lijepo je to čuti. Jer i kažu da zapravo tekstovi žive u onima koji ih čitaju. Tekst su tada oživljeni kad netko pročita, jer slovo samo na papiru za sebe ne vrijedi ništa. Tek živi kada netko ga čita. Tako je, ono je mrtvo i mislim da se zato i piše. Dakle, da bi se pretočilo u srce drugoga i postalo neka iskra, jedan pokretač, dakle, za možda nekad ispravniji neki hod, put i tako dalje. Da, imali puno pjesama koje ste negdje precrtali, prekrižili, bacili, raspadali, imali takvih koje smatrate da nisu bile dozrele za objavu? Pa ima to sad, obično većina će ljudi koji se bave ovim poslom kazati ja sam to sve uzeo pa spalio pa da, tako nešto, pa tako kažu, nešto prve kažu, zbirke. Da budem iskren, kod mene se to baš nije događalo, jer ovo što sam pisao, to je pisano recimo 30 godina, tako da da to ja je to sazrelo, sad, da ja to sad tražim po nekim papirima, ja to nikad nisam sustavno radio, da sam išao s nakanom nešto pisati. Već sam rekao da je to, ajmo reći, igrom slučaja, ako postoji slučaj, došlo do, da i uokvirimo. Krasno. Idemo sada malo na ove teme koje su izravno povezane s našim životom i Božjim porukama. Znamo da je Isus jako, pa možemo kazati, oštro iznio svoj prijekor ljudima kad je kazao ovaj narod me časti usnama, srce mu je daleko od mene, to znači ne žive ono što ispovijedaju. Gdje smo mi, fra Mladene, u kontekstu tog Isusovog prigovora u našem vremenu? Je li možda previše ovoga, ne znam, jezičnog izražavanja o Bogu, verbalnoga, a malo je na djelu onoga što bi Isus htio vidjeti i od nas kršćana u našem vremenu? Da. Ovaj me narod usnama časti, a srce mu je daleko od mene. Pa dobro, što bi ovo značilo u odnosu na vjernike? Ali mislim da je ovdje nešto jako važno, jer kad god mi pričamo, mislimo da se to odnosi na nekoga drugoga. Ovdje je jako važno, odnosi li se to na mene? Dakle, ovdje sam ja u pitanju, ne neki drugi. Jasno, možemo mi oštricu uputiti prema drugima, prema, ajmo reći, vjernicima, laicima, ali ovdje je pitanje, dobro, gdje je to moje srce? Je li stvarno ono daleko od Boga? Možda se skrivam iza kakvih pobožnih riječi ili nekih čina, ili sam možda negdje ušemljen. Dakle, Isus nas poziva da ga slijedimo srcem i da se ne damo omesti nikakvim običajima i tradicijama. Dakle, pokazujem li ja stvarno svojim riječju i djelom da stvarno Bog prebiva u meni, da sam neko lice Božje? Da, danas imamo puno i tih propisa i zakona, ali ja bih rekao, a sve je manje u našoj stvarnosti srca. Jasno, zakon i propisi moraju postojati. Neću ja sad kazati idem voziću lijevom stranom, dakle automobil mogu, ako sam u Engleskoj, a ovdje kod nas, jeli, jasno, ne mogu. Ali ono što je bitno jest ono što se događa u srcu. I ja vjerujem da će to Isus jedino vrednovati. A sva ova naša licemjerstva bit će nam osuda, kao što Isus i citira Izaiju proroka. Dakle, ovdje još nešto vidimo, kako se Isus ne sukobi s farizejima. Možda mi na prvu mislimo on se sukobi s farizejima. Ne. On hoće da se svi ljudi spase. On se s njima ne sukobi. Dakle, on se sukobi sa jednim stavovima koji nisu onakvi kakav Bog traži od ljudi. To je jako bitno. Dakle, svaki put kad Isus navijesta Boga, kad navješta život, pojavljuje se neprijatelj Boga, pojavljuje se neprijatelj života. Jer u samom, dakle, pitanju puno toga možemo kazati, jer vidite, mi smatramo da je
neko dobar kršćanin ako redovito ide na svetu misu, ako čita Bibliju, ako daje milostinju, obavlja molitve, ali nećete to samo učiniti dobrim. Dakle, temeljno je pitanje kakvo je njegovo srce raspoloženo prema Bogu i čovjeku. Jer samo iz dobra i plemenita srca, kao što on kaže, dakle, izlazi dakle, izvanjski oblik štovanja Boga. Jer lijepo je da je naša vanjština u red, ali je bitno imati čisto srce. Dakle, ne možemo se mi Bogu svidjeti samo nekim našim izvanjskim činima. Ono, dakle, što Bog traži jest naše srce, jer tamo je centar, tamo je srčka, rekao bi svega. Da, zato često možemo čuti opravdano i prigovore, pa i nama koji smo evo službenici, pastiri u crkvi. Kako je moguće, kaže ljudi, tako ispunjaju crkve, hramove, a toliko je opet svadljivosti u selu, u susjedstvu, ne znam nija, u obitelji su u raskolu, toliki nemorali krađe. Očito ljudi izgovaraju Boga, ali ga ne uzimaju ozbiljno. Taj prigovor očito moramo prihvatiti. Apsolutno, slažem se, dakle, već dugo smo obodvojica u pastoralu i znamo da je to upravo to što si kazao. Vidite, svatko od nas ima svoju životnu povijest i svatko od nas, pitanje je koliko se trudi upoznati Boga ili izvršavati neke izvanjske zapovjedi. Već sam u prethodnom, dakle, odgovor na pitanje kazao, ništa mi ne znači, može čovjek 40 godina ići redovito na svetu misu da se istinski ne susretne s Kristom, živim Bogom, i naravno, onda on ne može imati jednu pokretačku snagu, dakle, koja će biti aktivnost, koja će biti praštanje, koja će biti lijepa riječ, koja će biti puno toga dobroga u životu, donošenje ljubavi, svega, optimizma. Dakle, treba imati jedno iskustvo. Dakle, to je problem. Da, i pokazati to na djelu. Mi ćemo se sada malo glazbeno osvježiti. Pitao sam vas na početku emisije, dok smo ulazili u studio, volite čuti pjesme Radojke Šverko? Ljubim te do bola smo tu izabrali, je li tako? Jest, zašto? I kakvu glazbu još volite slušati? Pa, volim svaku glazbu dobru. Svaku dobru glazbu, i mislim da u svakoj glazbi ima dobre glazbe. Naravno da ima i šunda, a ovo što sam izabrao, Radojku Šverko, otkad znam za sebe, nešto mi je, ta osoba, ta persona me duboko dirnula sa svojim glasom, sa pjesmom, sa, pogotovo sada što sam stariji, iskusniji, tek vidim da sam imao pravo, da. Jer to je prava žena, prava dama, prava umjetnica, i što je najvažnije, jako ponizna osoba, a vrhunski stručnjak, vrhunski izvođač. I vrhunska interpretacija. Tako je. Čućemo Radojku Šverku, a onda i drugi dio naše emisije, s nama će biti dalje fra Mladen Rozić. Uvijek si mi bila pjesma što me zove, imala si krila za sve moje snove, pa i kad nam uzmu kruh sa istog stola, ljubim tvoju suzu, ljubim te do bola, za sve što si dala, što je s nama cvalo, da ti kažem hvala, bit će uvijek malo. Pa i kad te spore, tvog se držim mola, ljubim tvoje bore, ljubim te do bola. Uvijek si mi ista, te gledam, slušam tvog slavuja, branim te i ne dam, čuvam od oluja,
i u vedre dane jure naša kola. Ljubim tvoje rane, ljubim te do bola. Uvijek si mi ista, dragulj bez broj boja, plemenita čista, domovina moja. I kad mraz te stisne, vrela krv nek kola, ljubim tvoje kiše, ljubim te do bola. Evo ga, čuli smo krasnu izvedbu Radojke Šverko, Ljubim te do bola. Čak jedan slušatelj kaže da je odlična. Naravno, ne trebamo o njoj ni pričati, a s nama je dalje ovdje u studiju fratar svećenik fra Mladen Rozić, župnik u Bukovici. Fra Mladene, zbilja sveti Pavao i naši sveci nam divno govore, ali Isus također progovara i farizejima, koji su napustili, kaže on, Božije zapovjedi, ali su, kaže, prihvatili uredbe ljudske. Što bi to danas značilo? Kakve uredbe su ljudi prihvatili, a Božije su zaboravili? Jesu to samo neki običaj ili evo, kako vi na to gledate? Na ovaj Isusov poziv nama da smo zaboravili Boga, a uzimamo ono iz svijeta. Dakle, mi smo ljudi prije svega zemljani. Živimo u svijetu, i kao takvi mi smo podložni, dakle, pravilima, zakonitostima. Puno toga je u našoj, ja bih rekao, stvarnosti tradicija koja, slobodan ću biti kazati, možda će se neko naljutiti na mene, koja ništa kvalitetno ne poručuje. I takav svijet nema baš nekih dodirnih točaka s Bogom i njegovim zakonom. A takav svijet je bez srca i duše bešćutan. Dakle, što god ne daje dobrog ploda, jasno, treba mijenjati, treba rezati. Dakle, u svijetu u kojem živimo propagira se jedan princip, dakle, života gdje se vrednuje samo snažni ljudi, bešćutni ljudi. Dakle, u svijetu smo gdje se samo mjeri, važe danas koliko imaš, koliko možeš kupiti. Dakle, i takav jedan princip, konzumistički da ga tako nazovemo, on naprosto uzima dušu čovjeku. Zato i nije čudo što imamo sve više, aj bit ću slobodan u iskazu kazati, nakaza u svijetu. Takvi ne mogu, nažalost, ništa dobroga donijeti ovome svijetu. Dakle, a što je najgore, imaju moć, imaju promidžbu. Jasno, postoje i oni drugi ljudi, hvala Bogu, koji ne prihvaćaju takva pravila. Dakle, hvala Bogu da postoje ljudi koji se više ravnaju prema Božjoj riječi nego prema bezbožnoj logici, dakle, ovoga svijeta. Dakle, zato su nam uvijek potrebni novi poticaj za ostanak na Božjem putu. Pa, fra Mario, i ova tvoja emisija i sigurno gosti, možda neće večeras nešto profitirati, sigurno donesu poneku, dakle, iskru koja može zapaliti, dakle, poneko srce i oduševiti ga i za Boga i njegovu riječ. Dakle, činjenica je da živimo u stvarnosti koja je često maglovita. Dakle, zato nam dobro dođu poneki smjerokazi. Pa evo, ja bih rekao, i poezija ima moć. Ona je jedan, nazovimo ga tako, čarobni svijet mašte i razmišljanja. Ona izlazi, dakle, iz srca koje promišlja i osjeća i želi se pretočiti jasno u srce čitatelja. Dakle, svi možemo i trebamo više pružiti kako bi ova zemlja postala božanski ambijent. I naravno, kad govorimo o tim uredbama ovoga svijeta, danas kao da i kršćani olako kažu, pa sad su to takvi trendovi. Evo, znamo kad se izglasavala Istanbulska konvencija, kako je bilo katolika koji kažu vlasti da to ne znači da oni zapravo se kose sa Božjim zapovjedima, a jesu, i prihvaćaju tako olako uredbe ljudske, neke civilizacijske tekovine koje se skose s onim što je Božji zakon. Olako ljudi prihvate ono od svijeta, a vrlo teško od Boga. Da, istina je. Rekao bi, sustav vrijednosti se poremetio u svijesti čovjeka. Ono što je nekada vrijedilo, što je bilo opće vrijedeće za naše didove pa i roditelje, danas sve manje je vrijedno. Danas je vrijedno ono što te zabavlja, danas je vrijedno
ono što ti čini ugodu, danas je vrijedno što ti ne sprečava tvoju spontanost, tvoju slobodu, a upravo ovaj bezbrižni svijet nudi upravo takve sadržaje koje ide nizlaku čovjeku. I ljudi olako, evo, nedavno baš smo u jednom društvu razgovarali o tim momačkim i curskim večerima. Ajde, još davno nekada su počele te momačke večeri, još prije nekoliko godina je netko se samo javio, djevojaka, pozvao je svoje prijateljice na cursku večer. I nakon toga svaka djevojka pravi cursku večer. Tako olako prihvaćamo neke navike i trendove koji ne moraju biti, naravno, jednako i momačka i djevojačka, ali kako to brzo zahvati sve, svi moramo to. Pa onda put svi sada pucaju kada je, ne znam, nija neki vatromet, kad je vjenčanje, olako to prihvatimo. Tako je, ja bih rekao, moć medija je ogromna. Mi to znamo. Puno toga je došlo sa tog bezbožnog, liberalnog i da ne znam kako ga nazvao sve zapada, hollywoodskog. Dakle, mi koji smo službenici crkve vidimo koje mi muke imamo samo u dijeljenju tih sakramenata. Da. Gdje je sakramenat, dakle, došao negdje u periferiji, bitno je kako će se okititi, hoće li biti tamburaši, hoće li biti, dakle, bacanje cvijeća, hoće li biti ovo ili ono, tako da jednostavno zamagli se ono što je bitno. Dakle, ljudi olako prihvaćaju novotarije, jer kad čovjeku 10 puta ponoviš da je nešto vrijednost, ako nema izgrađenu ljestvicu vrednota u sebi, on će to prihvatiti. Dakle, problem je, ja bih rekao, i neki drugi medija, ili nema dovoljno, koji će donositi sustav vrijednosti da ljudi prihvate nešto što je stvarno vrijedno. Očito ovo nešto nije dobro. Puno je slušatelja koji sigurno nose i teškoće i rane na svom životu, zato tu želim kao primjer i poticaj za naš razgovor donijeti ono što je Sveti Pavao doživljavao, kaže: mučio sam se sa trnom u tijelu. Veliko je pitanje kakav je taj trn u tijelu bio, koji je to bio nedostatak, to sad nije ni važno. I onda je on zapravo vapio u tom svom bolu Bogu da ga oslobodi tog trna, a onda je čuo Božji glas: dosta ti je moja milost, jer snaga se u slabosti usavršije. Evo, veliko je ovo ohrabrenje u ljudskim mukama i svima onima koji nose neke trnove u svome tijelu, muke, križeve, patnje. Dakle, dosta ti je moja milost. Tako je. Dakle, na sami spomen Svetog Pavla nešto u meni zatitra, jer mi je to jako draga osoba. On je zanimljiva osoba u čijem životu možemo vidjeti Božju nazočnost i posebno, ja bih rekao, Božje milosrđe. Dakle, svaki čovjek u surovosti ovog života doživljava poteškoće. Tko to od nas nema poteškoća, pa i uvrede, pa čak i progonstva? Tko od nas, ja bih rekao, želi taj trn u svom životu? Pa nitko. Vidjeli smo, evo sam se rekao, Pavao, kako reagira na trn. Mi ne znamo točno što je to bilo, je li to bila neka bolest, iskušenje. Neki govore kao padavica, ali pitanje. Ja, to je sad nebitno, bitno je poruka. Dakle, Pavao se toga želi riješiti. On gospodina moli žarko, kaže više puta ili tri put, sam te molio da me ukloniš to iz njegovog života. I mi obično mislimo molitva nije uslišana. Ja kažem, molitva je uslišana, ali ne onako, dakle, kako je Pavao očekivao. Dakle, gospodin mu ne uklanja trn iz tijela, ali ono što je jako bitno i poučno za nas, obećava mu svoju milost. I rekao bi kako je ta milost jedino što čovjeku treba. Jer toliko puta je on kazao, snaga se u slabostima usavršava. Da, mi smo počesto u napasti moliti gospodina da nas liši, kad nam život donese neku patnju, mi kažemo križ, ali ja bih rekao, oni su tu i nikako se ne trebamo truditi da je uklonimo iz života. Zašto? Pa oni nas oblikuju za nebo, da tako slobodno kažemo. Dakle, borba, ožiljci života, znak je da se ti nisi mirio sa postojećim, nego da si uz Božiju pomoć, dakle, gradio platformu za jedan bolji svijet u svom životu, a onda jasno i oko sebe. Onakav, dakle, život kakav je u Božjem planu. Jer vidite, svi ti trnovi, svi ti ožiljci, križevi, oni su itekako nama potrebni. Dakle, oni su znak, možemo kazati, Božje ljubavi prema čovjeku, jer križ je znak Božje ljubavi, ali je u isto vrijeme i znak mržnje svijeta prema Isusu. Dakle, u životu ne možemo očekivati da nam sve ide kao po loju.
uvijek će biti trnova u obliku bolesti, susjeda, možda koji mi nije po mjeri, rodbine i prijatelja koji nam baš ne pomažu, pa i naše obitelji, žena, djeca, muž, nisu baš besprijekorni. Dakle, neka muka jednostavno mora doći. Zato nije bitno kolika i kakva će muka, dakle, nadoći u životu, nego kolika je moja snaga da ja to stvarno nosim u miru. A mir? Mir ću posjedovati, dakle, ako povjerujem i živim po onoj Božiji, dosta ti je moja milost. Dakle, u toj milosti je naša snaga, a ne u nekim našim životnim šemama, snalaženjima ove ili one vrste. Dakle, kada dođu nevolje, bilo koje vrste, one su tu za nas da nas podignu, ne da nas ruše. Jer kršćani se nikad ne diči svojom snagom, dakle, već svojim slabostima. Zašto? Jer vjerujemo kako će nam Bog pomoći kako bi mi to kušnju iskušenja kad dođe, dakle, nadišli. Dakle, kad si u Božjoj milosti, onda se ničega ne boj. Dakle, jedino zatim treba težiti. Biti u Božjoj milosti. Jer križ, kao takav, nazovimo ga trn, možemo ga nazvati bilo kako, dakle, on te nikad ne ruši, on te uvijek uzdiže. Da, i pitanje gdje bi čovjek završio, i ovako je po naravi ohol, da nema nekada tih situacija gdje mu život kaže stani mali, stani malo, razmisli, zapitaj se kamo ideš, i onda je to ljudima i nova mogućnost pogleda na život. Tako je, pa u svojoj ljudskoj i svećeničkoj praksi toliko puta sam došao u dodir s ljudima koji su doživjeli, ajmo reći pod navodnicima, neku životnu havariju, ili je to došla neka bolest ili smrt neke drage osobe, to je taj neki križ koji ih je zadesio. Nisu ga odmah shvatili. Baš nedavno sam imao jedan razgovor s jednom obitelji koja je izgubila dijete. Dakle, kaže, nismo shvatili što to znači u našem životu, zašto Bog to hoće. A sad smo, kaže, Bogu itekako zahvalni za to. Da, to je ta milost o kojoj Pavao govori. Ostaćemo i dalje kod Pavla i sami kažete da vas jako nadahnjuje. Evo, vidimo da je na sceni u ovom našem svijetu neka javna optužnica za crkvu, bez onako ispravnih tužitelja, nego svatko se uhvatio u optužbu crkve. Naravno, i s pravom neke stvari, neke stvari bez ikakvih povoda. Na to bi sve vjerojatno Sveti Pavao ovako rekao: zato uživam u slabostima, uvredama, poteškoćama, progonstvima, tjeskobama poradi Krista. Evo, vaš komentar na ovo, čini mi se, ovo je dobar pavlovski lijek i terapija za ovaj trenutak gdje se uistinu, ja bih rekao, i zlo sručilo na crkvu, a naravno i toga dobroga puno da se pročistimo. Tako je. Toliko je optužbi, dakle, na račun crkve u posljednje vrijeme. Jasno, mi koji smo učili teologiju, znamo tamo da je crkva i sveta i grešna. Sveta jer u njoj djeluje Duh Sveti, a grešna je jer su u njoj, dakle, ljudi koji su grešni ljudi. Ja ovo govorim načelno, dakle, svakako da postoji i opravdane optužbe na crkvu. Ja bih rekao na ponašanje pojedinaca. Jer ni fra Mario, ni fra Mladen nisu krivi za nešto što je neki član crkve neprimjereno učinio. Oni odgovaraju za svoje čine. Dakle, ovdje nam se nameće, ja bih rekao, neka kolektivna odgovornost. Pa nećemo valjda optuživati liječničku službu samo zbog toga što neki liječnik je tamo dao neku krivu dijagnozu ili terapiju. Ili nisu valjda svi ginekolozi radili abortuse. Nećemo sada sve njih optuživati i kazati kako su ubojice nerođenih. Dakle, ja bih se vratio na tvoje pitanje kad parafraziraš Pavla gdje on uživa u slabostima, uvredama, poteškoćama, progonstvima, tjeskobama poradi Krista. Pa vidite, kršćanin je čovjek koji slijedi Isusa Krista. To je temeljno. Dakle, a na tom putu slijedženja mi znamo da moraju dolaziti kušnje, da moraju dolaziti čišćenja, mi to volimo kazati katarze. Dakle, kako bi i pojedinac, tako, dakle, i crkva općenito se čistili. Dakle, ako ćeš biti apostol evanđelja, onda moraš biti spreman na razne kušnje. Vidjeli smo, dakle, kako Pavao hrabri Korinčane,
On kaže, nije vas zahvatila druga kušnja osim ljudske. Kaže, ta vjeran je Bog, neće vam pustiti da budete kušani preko svojih sila, nego će, dakle, dati vam da možete izdržati te kušnje, jer prokušanost proizvodi postojanost. Dakle, želi nam se reći kako je ovo sve normalno da se događa. Ja bih rekao, to je jedan put kršćanina. Obično će kazati, to su problemi. Rekao bih da to nisu problemi. Da, ako Bog vodi povijest, moju, tvoju, vodi povijest cijele crkve, ako postojimo ja i moj Bog, onda to nisu problemi, to je put koji nam je poći i jasno ustrajati na njemu uz Božju pomoć. Da, i sigurno oni koji ustraju kaže da će se i spasiti, ali moramo biti svjesni, evo, fra Mladene, da prihvaćamo te udarce i da nikako ne prihvatimo igru ovih medija i da se onda kršćani, vidimo ima ih dosta zbilja, neodgovornih, možda u svojoj nekoj dobroj namjeri, ali olako pišu statuse, postove, sami prozivaju, napadaju crkvu pod nekom čudnom svojom lozinkom da je tako spašavaju. Čini mi se da imamo previše sad papa, imamo previše afiniteta ili ne znam nija nekih želja da budu pape ljudi. Svatko želi biti papa, on poučava, on kazuje, on brani crkvu, a ne sluša, nema poniznosti. Ja mislim da je danas puno plaćenika. Dakle, plaćenika koji rade po određenim diktatima, koji se nude kao spasitelj ove ili one vrste, da kako mi znamo da je jedan spasitelj i teško je i u njega povjerovati, a ne u neke druge kvazi spasitelje. Zato okrenimo se onomu što je put, istina i život, i vrata paklena ništa joj ne mogu učiniti. Dobro. Evo, već dobivamo brojne upite putem naših mobitela, kasnije ćemo to sve pokušati odgovoriti. Idemo mi sada u knjigu proroka Amosa i tamo čitamo nešto zbilja zastrašujuće, što na neki način ja i danas vidim u našem dobu. Naime, u one dane Amasija, svećenik Betelski, reče Amosu, odlazi vidioče, bježi u zemlju Judinu, ondje jedi kruh i ondje prorokuj. Ali u Betelu da više nisi prorokovao, jer ovo je kraljevsko svetište, kraljevski hram. Fra Mladene, je li naše vrijeme slično kada vođe ne žele čuti poruku evanđelja i poruku svojih pastira, evo toga smo svjedoci često, na neki način kao da traže one pastire koji neće govoriti ili će barem šutjeti onome što je bitno? Prvo, odmah da ti kažem da ti je ovo pitanje više slojno i traži malo duži odgovor. Pa možemo, dakle, ga čuti, ajde. Može. U biti, o ovom bi mogli govoriti cijelu emisiju i bilo bi nam malo vremena. Pa ću probati biti što kraći. Može. Moram ti odmah kazati da mi se prorok, dakle Amos, jako dopada. Prvo, neugledan. Stočar. Pastir, ali ovo je jako bitno. Pastir, ali ne svojih, nego tuđih volova i ovaca. Mislim da je ovo jako bitno. On je jako, dakle, ovisan o poslodavcu. I Boga kao takvog uzima da govori u njegovo ime. Dakle, stvaramo neku kulisu da možemo, da nam je lakše. Amos živi 750 godina, dakle, prije Krista. I on, takav jadan, pod navodnicima ili bez navodnika, diže se protiv kralja Jeroboama. Zašto? Pa dakle, on napada kralja i velikaše jer ne žive kako treba. Čine bezakonje, tlače siromahe, nemoralno žive. Dakle, i to on ne govori negdje iz svoje rupe, iz nekog svog bunkera. On dolazi u kraljevo svetište u Betelu, govori protiv kralja. Dakle, prijeti ne u svoje, nego u ime Božije i to oštrom kaznom. E sad, reakcija je jako bitna. Zanimljivo je kako u obranu kraljevu ustaje betelski svećenik Amasija. Dakle, prvo, svećenika ne zanima je li istinito ono što govori prorok. Amos naprosto mora otići zato što nije kraju po volji i što je stranac. A to što se čini zlo, to što se cijelom kraljevstvu sprema propast, svećenika to nije briga. Dakle, za njega je jedino važno da bude kralju po volji. Redovito se, dakle, u povijesti izraelskog naroda sukobljavaju i kraljevi, istinski Božji proroci, dakle, i kroz povijest crkve, ja bih rekao, dolazilo je do sukoba državne vlasti i Božjih proroka. Mi se sjetimo samo u našoj stvarnosti, dakle, blaženog Alojzija Stepinca, koji je oštro
korio nacističku vlast za vrijeme Drugog svjetskog rata, a zanimljivo, po završetku rata je stradao od komunističke vlasti. Izgleda, dakle, kako je suprotstavljanje pravih kršćana u crkvi vlasti neminovno. Dakle, dobro bi bilo pitati se ima li danas Amosa. I tko su oni? Dakle, crkva kao takva ima svoju proročku ulogu i poslanje. I svi oni koji govore u njeno ime trebaju dići glas. Mi se sjetimo, pardon, malo mi je grlo otišlo, sjetimo se samo pape u mirovini Benedikta XVI. On je bio, možemo slobodno kazati, neumorni propovjednik istine. Ali se stječe dojam kako ga je svijet odbacio kao da mu kaže odlazi vidi oče. I mnogi su ga bojkotirali i unutar, a poglavito izvan crkve. Dakle, zašto? Pa nisu zbog toga što je Nijemac, što je vrstan teolog, što je krasno govorio, pisao predivne knjige, nego što je, dakle, odmah na početku svog pontifikata, dakle, na misi prije ulaska u konklave, propovijedao, dakle, rekao je kako je Kristova crkva lađa koja na sve strane pušta vodu. Dakle, odmah na početku najavio je borbu. I to ne protiv bilo čega, nego protiv relativizma. I probat ću, ako imamo vremena, samo par riječi o ovome. Može, izvolite. Relativizam je moderno strujanje duha, koje sve stvari i ideje drže jednakim. Jesi li pošten ili lopov, sve isto. Da li će djevojka i mladić u brak ući čisti ili ne, sve isto. Da li si redovit na svetoj misi ili nisi, ma sve je to isto. Jesi li vjernik ili bezbožan, sve isto. Dakle, Sveti Otac je najavio borbu protiv takvog gledanja na svijet. Zašto? Jer kako ostvariti svoje kršćanstvo, da ne kažem svetost, u jednom takvom, dakle, ozračju. Nadalje, danas crkva u Hrvata, rekao bi, trebala bi oštrije podići glas protiv svih, dakle, parlamentarnih zastupnika i vlasti koji glasuju zakon protiv života i protiv Božjih zakona. Dakle, mislim kako je naše vrijeme slično prorokovom i da trebamo dići glas protiv onih koji rade protiv interesa i čovjeka, a onda jasno i Božjih zakona. Da, i na taj korak se ohrabriti u ime Boga, ne, dakle, gledati se nekih zemaljskih obzira koji se, nažalost, nekada pojave i među pastirima, pa onda računaju, ne bi se ja htio zamjeriti, tako prešute navještaj. Nisu namosi. Evo, papa zato i kaže da treba živjeti autentično kršćanstvo i sadašnji papa Franjo. Što bi to značilo? Kako živjeti autentično? Nije to lako. Evo, sad ste govorili o tome relativizmu koji kaže sve je to isto, svi smo mi isti, nije to sad toliko važno. Kako autentično živjeti, izvorno? Pa rekao bi najdrže je biti autentičan, ne samo kršćan, nego čovjek u bilo kojoj sferi življenja. A mi kršćani imamo jedan univerzalni, da ga tako nazovem, Kristov poziv na svetost. Dakle, vjerodostojan život kršćana bi trebao postati vidljiv. A kako će vidljiv postati ako ja nemam osobno iskustvo Božje blizine? Dakle, neće nas usrećiti i donijeti mir i spokoj znanje o Bogu. Jedan fundu znanja, da smo mi teološki fantastično potkovani, da znamo, dakle, sve enciklike, da ne govorim moralni zakon i tako dalje, sve to potrebno poznavati, ali neće nas usrećiti, doneći mir i spokoj to znanje. Dakle, tako znanje od nas neće stvoriti autentične kršćane. Dakle, tek jedno iskustvo živoga Boga, ono mijenja čovjeka. Dakle, čini ga radosnim, daruje mu mir, osposobljava ga da bude odgovoran i svet na svakom mjestu i u svakoj životnoj situaciji. Dakle, svaki dan iznova. Svaki dan iznova. Ne možemo živjeti od onoga, kaže, jučer sam bio dobar čovjek, treba i danas. Tako je, jer evo uzmimo jedan primjer. Da. Kršteno dijete. Da. Se ni po čemu izvanjski ne razlikuje od nekrštenog. A u biti da. Iznutra ono je već primilo milost, postalo je dijete Božje kršteno. Dakle, krštenjem nastaje promjena iznutra, iako vani nije vidljiva. Dakle, Isus će reći da se treba roditi iz vode i Duha Svetoga. To je nanovo rođenje. Dakle, ta klica koja je postavljena krštenjem,
treba u našem životu početi rasti u stabljiku, u veliko stablo, davati plodove. Dakle, svaki krštenik treba rasti u duhu, mudrosti, spoznaji, kako bi jasno postao iskusan i svet vjernik. A mi znamo kako se postaje vjernik. Vjernik se postaje slušanjem Božje riječi. Dakle, nju treba prihvatiti i jasno po njoj živjeti. Nakon što prihvatimo Božju riječ, potrebno je zalijevati molitvom, početi moliti. Dakle, jer molitvom snaga Duha Svetoga ulazi u nas, jača nas. Dakle, Božja riječ i molitva, dakle, dovode čovjeka do tog novog rođenja po duhu koji nas onda osposobljava da možemo, da postanemo vjerodostojni kršćani, dakle, u bilo kojoj ili životnoj situaciji. Naravno, i kada govorimo o tom autentičnom življenju, posvećenju, onda su tu vrlo bitni pastiri. Prorok Jeremija govori, ja onim pastirima koji raspršuju svoje stado. Neki možda to stado i sablažnjavaju, tjeraju ga od sebe i od crkve. Jesu li to možda sablazni, politička pristranost nekih svećenika? Znamo da vjernici kažu, ja nemam volje ići na misu kada vidim da je svećenik pristran prema bogatima, političarima, moćnicima. Naravno da je svima mjesto u crkvi, ali ne treba biti pristranost. Evo, grubost neka, lijenost, pa čak nekada i jedan osjećaj nemara za svoj poziv i rad. Da, jako je opširna tema o kojoj bi da. Mogli sigurno dugo govoriti, ali ja bih volio govoriti o ovoj temi afirmativno. Dakle, mm-hmm. o pastirima kao predvodnicima stada. Ali možemo i ovom... Da. Ma možete, dajde, ali kroz to pozitivno ćemo mi vidjeti... Tako je, možemo govoriti o ovom Jeremijinom kriku. Naravno. Dakle, ova biblijska slika pastira i stada često se koristi, dakle, kako nam se dočara odnos vodstva crkve i njegovih vjernika. Dakle, pastir bi trebao biti onaj prije svega koji pozna svoje stado. Dakle, on ga voli i čini sve da mu, dakle, pronađe što bolju pašu. I jasno da ga zaštiti od grabežljivih zvijeri. Dakle, ovce osjećaju sigurnost, dakle, kad je pastir u blizini. I kaže se, one ga poznaju po glasu. Odazivaju se na taj glas. Dakle, a kaže se, ako bi neki tuđi pastir došao i zvao, ne bi ga slijedili. Kaže, slijedili bi ga samo bolesne ovce. Zanimljivo. Dakle, sve ovo treba imati na umu kad govorimo o ovoj biblijskoj slici. Dakle, nismo mi naivni kako bi povjerovali da svi pastiri sabiru ovce. Dakle, ima i sigurno koji upropašćuju i razgone ovce. Dakle, ne rade svi na zajedništu. Ima sigurno i onih koji su na sablazan. Ima oni koji su se pretvorili u zvijer od koje stado bježi. Dakle, nitko od nas ljudi, pa ni svećenika, nije, ja bih rekao, izuzet kušnjama bilo koje vrste. Dakle, pitanje je kako se čovjek ponaša u kušnjama. Je li mi padamo u njih ili uz Božju pomoć nadvladamo ih? Dakle, jesmo li svjesni važnosti kušnji i padova? Ili se na njih ne obaziremo i idemo dalje onako blatnjavi na gozbu ljubavi? Ovaj drugi dio tvog pitanja, dakle, što se tiče da. Političke pristranosti pastira, to zna biti uistinu ponekad gadljivo, da budem iskren. Mislim kako se crkva i njeni pastiri ne bi trebali vezati, dakle, ni uz određene političke opcije i stranke. Dakle, ne smijemo mi ni u kom slučaju, dakle, pasti u zamku i raditi posao političara. Ovdje prvenstveno mislimo na BH i Hrvatsku. Da, da. Jer to nam se obije o glavu. Time se gubi, možemo slobodno kazati, malo prije smo govorili o vjerodostojnosti poslanja. Dakle, zadaća crkve i njenih pastira jest da sabire stado. Dakle, da radi na jedinstvu naroda Božijeg i da ljude dovodi Bogu. A svaka druga aktivnost crkve i pastira bit će na liniji onoga što razgoni stado. Dakle, posebno se treba paziti javnih komentara u smislu, dakle, promidžbe nekih određenih stranaka i politike. Jer vidite, ti političari su počesto vuci u općoj koži. Ja bih rekao, onaj pastir koji se susretne sa Božijim milosrđem, on dobiva jednu unutarnju snagu i prosvjetljenje i slobodu da je prenosi. A svi oni koji koketiraju sa vlasti, ja bih rekao, oni su uglavnom nesigurni u ovom smislu u kojem govorimo. Zato je nama pastirima bitno da smo otvoreni Bogu i njegovu milosrđu koje nužno okuplja stado Božije. Ja bih se još, ako imamo vremena... Ajde, imamo, pa ćemo onda pustiti.
Ajmo se vrlo kratko referirati na ova tri zadnja poglavara katoličke crkve, jer oni su vrhovni pastiri naše katoličke crkve. Ivan Pavao II, Benedikt, Papa Franjo. Ivan Pavao II, kaže se, otvorio vrata crkve. Dakle, otvorio se drugima koji su drugačiji. Bio je čovjek, kaže se, ljubavi na djelu. I gdje su god bili problemi u svijetu, išao je, probao donositi ljubav, razumijevanje, praštanje itd. Dakle, teško je nabrojiti danas komadić kugle zemaljske gdje nije išao i okupljao stado. Dakle, bio je jedan veliki duhovni autoritet koji ga mnogi citiraju iako nisu kršćani. Benedikt XVI. Već smo malo prije nešto o njemu govorili, jedan tihi, duboki evangelizator Europe i svijeta. Dakle, njegovi nastupi prije svega duboki, teološki obojeni do perfekcije. On je znao često upozoravati na negativnosti, dakle, koje dolaze iznutra iz crkve. Već smo malo prije to spomenuli, dakle, o crkvi koju je uporedio, dakle, sa lažem koja pušta na sve strane. Dakle, on je time upozorio kako treba mnogo truda i napora da se te pukotine zatvore. I sad imamo papu Franju, dakle, aktualni papa koji svojim nastupima, koji su jednostavni, ali rekao bi ipak sa snažnom porukom pokazuje svoju neposrednost. Dakle, on je bliz svim ljudima i svim svjetonazorima. Nekako nam poručuje kao veliki pastir kako Isus nije nikoga izbjegavao. Da kako? Da pače. Družio se najviše, dakle, i s grešnicima i s onim, ajmo reći, rubnima ili odbačenima, dakle, u društvu. E vidite, kad sagledamo ovu trojicu, dakle, veliki pastira, možemo vidjeti da su se trudili, dakle, okupljati stado. Bili su ljudi koji su nosili ljubav, razumijevanje za čovjeka u svakoj situaciji. Dakle, ono što ih je krasilo jest nepristranost nekim političkim opcijama. Dakle, nisu bili u promidžbi, bar mislim, nekih svjetskih projekata protiv čovjeka. I ono što sigurno privlači ljude, da se vratim na pitanje, jest blagost. Dakle, sa grubim ljudima je teško bilo gdje, a napose rekao bi u crkvi. Ne kaže se uzalud kako lipa rič otvara sa vrata. Dakle, zato je za pastira neprimjerena grubost. Ako gledamo našeg velikog učitelja, dobrog pastira, dakle, od njega mi trebamo učiti. On je uvijek imao lijepu riječ, ohrabrujuću riječ za svakoga. I nikoga nije isključivao, dakle, odbacivao. Pastir dobri je uvijek u stado i trudi se, dakle, držati ga na okupu. Taj pastir treba stadu nuditi hranu, dakle, ne smije biti lijen i nezainteresiran za stado. Dakle, najgore je ako nije u stado i ako, kao što će kazati Papa Franjo, ne miriše na stado. Ovo je jako fina riječ. Dakle, tada su tu grabežljivci i razgone ga. Dakle, razgone ga jer on nije na visini svog pastirskog zadatka. Da, i onda će razni drugi uskočiti. Tako je. A mi ćemo sad, fra Mladene, pozvati naše slušatelje. Oni nas mogu zovnuti putem telefona. Vi ćete isto staviti slušalice. Evo, dragi slušatelji, s nama je u studiju fra Mladen Rozić. Možete nas pozvati putem našeg telefona. Već ste neki poslali poruke putem našeg radijskog mobitela, ali ne možemo sve iščitati, ali možete nas pozvati. Vi imate, naravno, prednost koji zovete, pitate uživo, nešto možda i prokomentirati, fra Mladena zapitati. Broj našeg telefona vi znate, ali mi ga ponavljamo, 036 653 581. A vi koji nas slušate izvan Bosne i Hercegovine, birajte i predbroj 00387. Eto ga, 036 653 581. Biće ubrzo već netko s nama. Nadati je se da ćemo uspjeti primiti što više slušatelja i ponešto kratko fra Mladene reći što možemo, je li tako? Fra Mladen sklapa ruke skrušene, Jure kaže dva poziva, već čekaju, halo. Faljen si, Marija. Uvijek je. Ovdje je Tomislav grad. Dobrodošli. Ali, fra Mario, neću kazat ko sam, ali ja mislim moj Mladen, vaš gost, fra Mladen, da će me poznati. Znam. Znaš tak, kad sam vas čula glas, uzela sam slike one od 40 godina braka. Baš mi je srce zaigralo. I sretna sam. Znate li kad ste mi tada rekli jednu riječ koja mi je i sada u srcu? Kad sam vam rekla 40 godina braka slavim, bili ste vi, moj fra Vinko Kurevija, fra Velimir i nas par koji smo i molili i blagoslovili se. Ja kažem, sva govori šta slaviš 40 godina braka. 50 se slavi, preko do 50 mogu ja umrti ili mrva.
Dobro. Kažete vi meni, to je moja mrvinica svetinja i bolje je to slavit ne kišta. I vaza mi ta rič i evo ove slike i sve i nikad vas ne mogu zaboraviti. I baš sam sretna što ste gost bili. Hvala. Šta li ti rekao, draga moja mrvinice, na ovo što si ti rekla, ništa, neka te Bog blagoslovi i tebe i tvoju obitelj i čuva i kao i do sada da hodiš uspravno. Evo, sve su linije zauzete, samo telefoni zvone, halo. Hvala Isus i Marija. Uvijek je. Ružica iz Rečice Kriške kod Križa iz Hrvatske. Izvolite. Nek vam je blagoslovljena večer i pozlaćena svetim duhom svaka vaša riječ i neka vas, drago nam je slušat, uživamo s vama i istina se mora znat, uz Isusa dragoga i majku Božju nikad nećemo sustat, niti kako bi rekla pasti, niti se ikakvome zlu predat. Isus je dragi za nas dao sebe i rekao je kad budete moji i bit će vam isto koji meni, ali se moji i nema vam nikakve tegobe i nikakvoga gubitka života. Eto. Tako je, hvala lijepa na javljanju i sigurno da vi živite svoj križ, da ga nosite i svjesni ste da on samo podiže, a ne ruši. Idemo dalje. Recite. Jel mogu jedan isječak od gospodnog križa da sam kratko ispričam? Ajde, nemojte sada imamo puno slušatelja, pa će biti možda... Neka, onda jedne prilike će biti. Jedne prilike kad bude sljedeće javljanje, tako da iskoristite recimo tako jedno svoje vrijeme. Hvala vam na razumijevanju. Halo? Halo? Hvala mi si, Marija. Uvijek je. Marija, pri telefonu zovem iz Zagreba. Izvolite, dobro nam došli. Lijepo pozdravljam, Međugorje, već 10 godina nisam bila dolje i užasno mi fali. Eto, dođite, Međugorje je otvoreno za vas. Od 84. godine sam dolazila. Dobro. I eto, sad sam malo, eto, i godine su i tako, i malo zdravlje narušeno i eto tako, i malo sam, eto, nisam dolazila i jako mi fali. Ali evo, vi ste barem s nama. Mogu li ja nešto pitati? Veličasni, u prvom redu da vas pozdravim ova dvojicu. Hvala vam. I mogu li nešto reći? Recite, naravno. Možete li mi objasniti, u zadnjih 20 godina sanjala sam Majku Božju 3 puta. Jednog puta, zapravo zadnjeg puta, sanjala sam je. Ukazala mi se, sanjala sam je, ja padam u provaliju, a ona mi pruža ruku i spašava me. Dobro, hvala vam lijepo, evo koliko je Franmaden involviran u snove. I još mogu li nešto reći? Recite kratko. Ovako, 25 godina imala sam strahove. Nikud nisam smjela iz kuće osim negdje gdje je blizu i što trebam na kratko obaviti. Dobro. Sad sam slobodna ko ptica. Hvala i slava Isusu. Hvala vam. Super, najbolje dođite u Međugorje. Je, a za ove snove, što ćemo tu reći? Pa evo, dođite u Međugorje. Vjerojatno će vam se odvrnuti film na pravi način. Da, očito vas Gospa i čuva i štiti i vjerujte u to. Evo, možete i dalje, dragi slušatelji, zvati pa malo biti strpljivi na telefonskoj liniji. Dakle, 036-653-581, broj našega telefona. Fran Mladene, Emilio iz Mostara pita kako ste dobili duhovni poziv. Je li to bilo, kaže, čisto, kristalno, jasno ili onako malo mutno? Nikada u životu nije ništa čisto, kristalno, jasno. Nikada ništa. Dakle, sve čovjek mora kroz život filtrirati, kroz molitru, kroz trnje do zvijezda, što kažu. Evo, to je tako, kratko. Da, to je negdje bilo, bili ste u sjemeništu vi isto? Ne, nisam. Ja sam, što kažu, kasnije zvanje. Ja mislim da sam zvanje na vrijeme. Dakle, studirao sam, pa sam nakon toga došao. Evo, u 25. godini sam se odlučio, dakle, za svećenički poziv. Da, hvala dragom Bogu. Imamo također još puno nekakvih pitanja. Ne znam koliko možemo na sve to skupa odgovoriti. Jedna pita je li dobro da u župnom zboru pjevaju ljudi koji su eto, onako javno kao grešnici. Tako pitanje sada, ne znamo detalje, netko pita.
E sad, ja ne znam ko je javni grešnik ili upirati prstom u nekoga, ni u kom slučaju nije uputno. Dakle, nije se dobro bacati kamenjima ni na koga. Dakle, trebamo početi čistiti o sebe, onda ćemo imati sigurno manje vremena i prostora. Treba nam tri života, dakle, da čistimo svoj život. Idemo do naših slušatelja putem telefona. Halo? Hvaljeni si, Marija. Uvijek je. Mato je pri telefonu, ja zovem Švicarski. Dobro došli, pozdrav svima u Švicarskoj, slušamo vas. Lijep pozdrav vama, fra Mario i fra Mladenu. Evo kako fra Mladen reče, ima puno vukova u ovčijoj koži. A ako stado ne pripozna, onda je pastir dužan da povede stado pravim putem. A kako ga kod nas povest, kad dođu izbori pa naši političari kažu, frate se ne bi trebali miješati u politiku. A šta bi jedan pastir trebao ostaviti svoje stado kada ga napanu vukovi? E sad pitanje, ko su vukovi? Da, pa znamo ko su kod nas vukovi. Da, ja nekad znam, nekad ne znam, ali u svakom slučaju treba biti u stado i da se mi ne trebamo miješati u politiku u ovom smislu o kojem smo mi večeras govorili, da, ali da kako da trebamo biti u svoj narod, trebamo im davati smjernice određene i sigurno upozoravati ih, teško je da glasuju za nekoga ko radi protiv Božijeg i narodnog zakona. Pa zato su pastiri da usmjere svoje stado. Pa evo, o tome smo pričali. A je moguće sada da jedan pastir i jedan fratar u ovom našem životu svakodnevno ne bude umiješan u ovo što se dešava? Mislite, trebali govoriti, naravno da mi moramo govoriti ono što je na liniji Božijega nauka, naravno. Ne miješajući se izravno u stranački život, nije to naš zadatak. Putem, a to je sve vezano s tim. Dobro. Hvala vam lipa. Hvala na javljanju. Pozdrav Švicarskoj, svako dobro. Jedna osoba je čak se potrudila, piše nam ovako, fra Mladene, moj mobitel je upao u vodu, pa sam sa tuđeg mobitela napisala poruku. Tako je, kaže, drago na snažnom olujnom vjetru vaše poezije, da ostavite trag u ljudskim srcima, kako divna čežnja pjesnika našega, da ostavimo trag u srcu Gospodinovu i tako dalje. Jedna Bosiljka puno pozdravlja, eto, vjerojatno želim vam čestitati na vašim pjesmama i na onome što vi tako divno i lijepo radite. Nadam se da ćete vi, fra Mladene, još nastaviti pisati pjesme ili već ima novih pjesama. Kako one nastanu? Odjedan put ili? Ili se vraćate na taj papir? Mislim da sam već to malo prije kazao. Dakle, pjesma nastaje u dodiru sa stvarnosti. Dakle, je li to jedan dan ili jedan sat? Kako to nastane? Koliko kod vas to traje? Mogao bi to dugo o tome pričati. Nekad me znam probuditi na večer u 2 sata i moram pisati. Evo, to je recimo jedan. Ili primijetim neki fenomen koji možda nitko drugi ne primijeti i na osnovu toga složim nešto, a nešto drugo što svatko vidi ja ne vidim. I dogodi se i to. Ajde. Evo, to. Dobro. Jedan put ste ovdje kroz naš razgovor govorili o Bogu koji je ozdravitelj i tako dalje. To me malo podsjetilo i na knjige našega pokojnoga Tomislava Ivančića. Vi ste drugovali s njim, bili ste i dio njegove zajednice, odlazili ste kao bogoslov na te susrete, koliko sam ja doznao. Je li to tako? Točno. Dakle, za vrijeme mog studija u Zagrebu od 4 godine bio sam član, dakle, te molitvene grupe u Selskoj koji je pokojni Tomislav vodio. Točno. Susret sa živim Bogom. Čini mi se taj naslov njegove knjige je trajni poziv što je kršćanima činiti. Susret se sa živim Bogom. To je imperativ. Tako je, dakle, bez tog susreta mi ne možemo nikoga uvjeriti da Bog postoji, ali i bez tog susreta i sami nećemo imati bilo kakve kreativnosti u životu, bit ćemo površni, bit ćemo nezainteresirani za bilo što kvalitetno u životu, a vjerujem da ćemo i sami biti, ako govorimo nama kao pastirima, nezanimljivi, nezainteresirani, dakle, za ljude koji nas slušaju. Dobro, evo, ako bude još koji poziv slušatelja, mi ćemo ga primiti, ali dok ih čekamo na naš telefon, otkrićemo samo malo, otvorit ćemo malo vratašca jednoj možebitnoj emisiji u Agape, koja će biti možda u narednom vremenu nekada. Vi ste ovo ljeto bili u Africi mjesec dana. Hajdemo malo zagrijati slušatelje za nekad za tu emisiju, vjerojatno će s nama biti tada i svećenik Crnjac.
crnac iz Sierra Leone, ili tako? Točno, dakle, to je sigurno jedna velika priča. Ja se nadam da će biti jedna lijepa i pitka priča. Upoznao sam jednog svećenika iz Afrike koji radi i djeluje u Hrvatskoj, tako da sam poželio, dakle, biti, jer teško je ovako par rečenica. U svakom slučaju dolje još vladaju plemenski zakoni. Dakle, da, imat ćemo o čemu razgovarati. Biće ima zanimljiv. Jedna priča jako zanimljiva, vjerujem da će oduševiti sve slušatelje. Da, eto, bit će ta emisija, jamčimo našim slušateljima, negdje u sljedećih pola godine, nećemo previše da ostari priča. Idemo do slušatelja, halo. Dobar večer. I vama, tko je s nama? Hvaljeni si Marija. Uvijek je. Dobrodošli, recite. Zdravko Franč zove. Dobrodošli, izvolite Zdravko. I ja bih htio nešto reći malo o slobodi vjere. Večeras su ove teme. Može, izvolite. Pa, slušamo vas. Htio bi ono što meni leže i nas su reći, možda to nije, ne znam. Možda. Evo, samo nemojte biti dugi, izvolite, ja. Recite. Mislim, vezano za Međugorje, od prvih dana Međugorje sam prisutan tu, ali mislim da potpuna sloboda vjere će doći i u Međugorje kad Fra Ivo Pavić bude na ljetnom oltaru, rekao Svetu Misu. To je to. Dobro, eto, hvala lijepa za vaše mišljenje. Svako vam dobro i ostanite i dalje uz nas. Evo, Fra Mladene, lijepo smo se polako primaknuli kraju ove naše emisije. Ja se nadam, vi ste tijekom emisije kazali da neće biti koristi, ma kako ne. Zbilja ste nam ponudili jednu bogatu trpezu za promišljanje i sami ste iznijeli svoje poglede na ono što nas Isus potiče da živimo i budemo i nastavite to neumorno raditi dalje. Pa drago mi je, ako je tako, ako je ovo o čemu smo mi razgovarali bila jedna možda mala iskrica nekome da, ili neki smjerokaz na životnom putu, onda smo ispunili svoju zadaću. Evo, hvala vam lijepa, vjerujem da je sigurno tako. Naši slušatelji će to moći još dodatno provjeriti u reprizi naše emisije koja ide subotom noći na nedjelju u 3 sata i 15 minuta. Tada nas puno sluša naših slušatelja u prekooceanskim zemljama, njima poseban pozdrav. I naravno na YouTube kanalu mogu pronaći ove emisije na portalu ovdje naše radiopostaje Mir Međugorje i na portalu fratar.net. Bog vas blagoslovio, Fra Mladene, i evo lijep povratak u Bukovicu. Koliko ima odavde? 60-70 km više? Pa ima negdje blizu 80 km otprilike. Dakle, prije svega hvala i tebi Mario što si me pozvao i evo pružio mogućnost da evo razmišljamo o nekim temama. Ovo je bio široki spektar tema o kojima smo razgovarali i nadam se da smo negdje dodirnuli bit neke teme. Dobro, hvala vam lijepo još jednom, pišite pjesme, slavite gospodina i pripremajte ovu emisiju u Africi. Programski realizator bio je Jure Vasilj, ja sam Fra Mario Knezović, urednik i voditelj. Eto ga, do idućeg puta, činite dobro i ne zaboravite ono što je Fra Mladen kazao, da smo ovdje na zemlji zbog toga da činimo dobro i da ljude i svijet činimo boljim. Nadamo se da je ova emisija barem jednim malim zrncem tome doprinijela. Svako vam dobro i do slušanja.